Danas nastavljamo sa jednom nacionalnom kampanjom, ali umjesto mene najbolje će to reći najavljeni spot. Jednom davno u začaranoj šumi princeza je doživjela srčani zastoj. No princ nije znao prvu pomoć. Slušaj pažljivo, provjeri reagira li, nježno je primi za ramena, protresi i glasno dozovi, zabaci joj glavu unazad i otvori dišni put. Gledaj, slušaj i osjećaj, 10 sekundi diše li normalno. I? Pozovi hitnu pomoć odmah. Broj je 194. Dobro, sad položi svoje dlanove na sredinu prsnog koša i isprepleti prste. Utiskuj brzo i snažno u ovom ritmu. Samo nastavi dok ne stigne hitna pomoć ili dok princeza ne pokaže znakove života. Princeza i princ su živjeli sretno do kraja života. I ti možeš spasiti nečiji život. www.ozivi.me. Evo nas, poštovani gledatelji, zapravo ja mislim da je svima vama već poznata ova nacionalna kampanja Oživi me, u kojoj zapravo svi zajedno trebamo biti svjesni vlastite odgovornosti, kako moramo puno toga znati, kako se moramo educirati, kako svi zajedno sa stručnjacima moramo biti partneri i moramo raditi puno na prevenciji, odnosno moramo puno toga znati u hitnim slučajevima prije nego što nam dođe hitna pomoć i na koji način pomoći potrebitima. Uvodno o cijeloj toj akciji zapravo će nam govoriti naši današnji gosti. Evo, od srca im zahvaljujem što su ovdje. Pozdravljam doktoricu Ivanu Portolan-Pajić, voditeljicu Odsjeka za promicanje zdravlja grada Zagreba. Hvala vam lijepa. I također moram još jednom istaknuti, riječ je o zakladi Hrvatska kuća srca. Više o tome malo kasnije. S nama je i magistra sestrinstva, gospođa Ana Ljubas, koja je glavna sestra Klinike za srce i krvne žile KBC-a Zagreb. Dakle, poštovani gledatelji, osim toga je predsjednica Hrvatske udruge kardioloških medicinskih sestara te članica upravnog odbora zaklade Hrvatska kuća srca. Vidite koliko aktivnosti sve ima. Hvala vam lijepa. I s nama je doktor medicine gospodin Josip Družijanić, predsjednik udruge STEP. Hvala vam lijepa što ste nam i u televizijskoj emisiji. Hvala vam. Evo, moram vas samo podsjetiti za sve vas koji inače slušate emisiju Ovo malo duše na drugom programu Hrvatskog radija. Dakle, o samom početku projekta gospodin Družijanić već je bio na radiju i iznimno vam je bilo važno da o takvim stvarima, o tim primjerima dobre prakse gdje svatko od nas može itekako puno pomoći, ako se naravno educiramo, da napravimo još jednu emisiju i na televiziji. Itekako je ovo važno jer recimo u prošlu subotu je ova kampanja zaživjela u Zagrebu, a danas nakon emisije, nadam se ako bude vrijeme dozvolilo, da ćemo jednako tako biti uspješni i u Osijeku. Eto, dragi poštovani gosti, idemo govoriti o ovoj nacionalnoj kampanji, ali prije toga o vašoj zakladi Hrvatska kuća srca. Izvolite. Prije svega dobar dan, hvala što ste nas pozvali u ovu emisiju i pozdrav svim gledateljima emisije Normalan život. Evo, ovo je prilika da kažemo zašto je zaklada Hrvatska kuća srca osnovana. Radi se o zakladi koju je osnovao grad Zagreb u suradnji sa Hrvatskim kardiološkim društvom upravo zbog promicanja i unapređenja kardiovaskularnog zdravlja. Zaklada djeluje već nekoliko godina, prijedlog za njeno osnivanje došao još 2008. godine, ali je zbog administrativnih razloga, odnosno problema, osnovana 2012. godine. Jedna od prvih aktivnosti zaklade Hrvatska kuća srca upravo je bio simpozij s nazivom Iznenadna srčana smrt. Dakle, nešto od čega se tiče zapravo i ova nacionalna kampanja. To je bilo dakle u mjesecu lipnju 2012. godine kad smo sa tim simpozijem htjeli zapravo izvijestiti hrvatsku javnost o tome da postoji jedan neosvješteni problem u hrvatskom zdravstvu, a to je iznenadna srčana smrt ili nagla srčana smrt. Dakle, pod tim nazivom krije se srčani zastoj, znači tema naše kampanje. Prije svega razlog tome je bio nepostojanje sustavne edukacije o kardiopulmonalnoj reanimaciji u Republici Hrvatskoj, odnosno nepostojanje jedne prave nacionalne strategije koja bi smanjila broj iznenadnih srčanih smrti. Nadalje, to je bilo u to vrijeme i nepostojanje automatskih vanjskih defibrilatora koji su postavljeni na javna mjesta, kao i mali broj ljudi koji se uopće znaju njima koristiti. I jedna situacija koja je još uvijek problem u hrvatskom društvu, hrvatskom zdravstvu, a to je da smo na začelju Europe po postavljenim ugrađenim kardioverterima, znači jednim malim aparatima koji se ugrađuju u tijelo bolesnika i zapravo sprečavaju iznenadnu srčanu smrt.
Nakon toga su se stvari ipak promijenile i krenule na bolje, pa je tako grad Zagreb pokrenuo projekt prevencije iznenadne srčane smrti i postavio u gradu Zagrebu u suradnji sa brojnim partnerima nešto više od 30 automatskih vanjskih defibrilatora, ali se pri tome i ono što je najvažnije educiralo preko 400 osoba o postupku kardioreanimacije, kao i u upotrebi automatskog vanjskog defibrilatora. Smatramo da to još uvijek nije dovoljno, te taj projekt kreće dalje u svoje sljedeće faze u kojem će se postavljati novi defibrilatori i educirati i novi ljudi. Nakon toga je i država pokrenula svoj projekt, pa možemo reći da u Hrvatskoj danas postoji oko 360 automatskih vanjskih defibrilatora i da je educiran veliki broj ljudi, ali to još uvijek nije dovoljno. Nije dovoljno zbog toga što se iznenadna srčana smrt može dogoditi bilo gdje, bilo kada, nije nužno da će se dogoditi u blizini automatskog vanjskog defibrilatora. I upravo smo zbog toga pokrenuli ovu akciju, ovu javnu zdravstvenu kampanju, kako bi što veći broj ljudi educirali o postupku neposrednog oživljavanja, znači postupku reanimacije koji treba znati svaka osoba, znači svaki građanin, kako bi mogao pomoći osobi za vrijeme koji se dogodi srčani zastoj. Htjela bih još reći da naše ljude, građane, često zbunjuje što je to srčani zastoj, pa to znaju brkati sa srčanim udarom. Dakle, srčani udar, odnosno akutni infarkt miokarda, je samo jedan od mogućih uzroka srčanog zastoja, srčanog aresta. Međutim, u podlozi njega mogu biti i druge bolesti srca, srčanog mišića, drugih srčanih struktura. Najčešće su to zloćudni poremećaj ritma, kao što je ventrikularna fibrilacija, znači koja vrlo često dovodi do iznenadne srčane smrti. Mogu to biti i neke druge nasljedne bolesti, pa se tako može iznenadna srčana smrt dogoditi i kod osobe sa prividno zdravim srcem, a primjer za to, nažalost, su dakle i mlade osobe, prije svega športaši. Zbog toga smo jako sretni što je u našu kampanju se pridružio jedan poznati sportski klub, to je nogometni klub Dinamo. Svi njegovi igrači su educirani i uprava. Jako smo ponosni jer to zapravo doprinosi cijeloj ovoj kampanji i govori o tome koliko ona važna za cijelu populaciju. Znači ne samo one osobe koje su možda bolesne, nego i za populaciju koja je zdrava, ali također isto u jednom od rizika. Hvala vam lijepa. Evo sad mi je jako važno, poštovani gledatelji, da vam istaknemo kako se puno poznatih javnih osoba pridružilo vrlo brzo ovoj akciji, ali to sve samo za cilj da vam skrenu pozornost na značaj toga. Dakle, one su bile i pojavila se u javnosti da vam kažu ako možemo mi, može i svatko od vas. Ja sam isto pomislila i sad kad vas slušam, rekli ste ovu rečenicu, svatko od vas to može se educirati i može znati kako pomoći. Ja sam si u prvom trenutku pomislila kako ja, što ja mogu, pa vi ste liječnica, vi ste medicinska sestra, liječnik, što mi zapravo svatko od nas može. Međutim, u subotu, poštovani gledatelji, na Cvjetnom trgu u Zagrebu, uistinu ja sam shvatila koliko je ta akcija uspjela kad su se ljudi uistinu pridružili i pitali pitanja što bih ja, svega u 5 minuta nam je bilo objašnjeno kako vrlo brzo možemo prepoznati što se događa i što napraviti. Ja bih vas molila sad bilo koga, možda vi doktore, da kažete možda malo statističke podatke. Vi ste rekli i to se i mlađim osobama isto može dogoditi, pogotovo sportašima, dakle nije to sad rezervirano samo za stariju populaciju. Prema tome svatko od nas bi trebao znati što učiniti u toj situaciji. Tako je. Dakle, srčani zastoj se zaista može dogoditi bilo kome, bilo kada i bilo gdje i statistika to potvrđuje. Dakle, svakog sata u Republici Hrvatskoj jedna osoba umre od iznenadne srčane smrti i to se radi dakle o brojci od čak 9000 osoba godišnje. Tako da zaista postoji velika šansa da ćemo upravo svi mi jednog dana u životu se susresti s time da ćemo nekome trebati pružiti prvu pomoć, odnosno da će osoba doživjeti srčani zastoj. I on se čak statistički događa najčešće izvan bolnice. Dakle, čak 80% srčanih zastoja se događa ili na poslu ili doma. Tako da je zaista bitno da ove vještine pružanja prve pomoći znamo svi. Ne znam, kolegica je rekla da će nam sad prikazati kad govorimo, dakle dolje na postulju je lutka. Možete nam sad otprilike reći što se zapravo događa?
Pa postupak oživljavanja je jako teško usmeno ispričati i upravo zato je zaklada organizirala brojne ove akcije po najvećim hrvatskim gradovima, dakle Splitu, Zadru, Rijeci, Zagrebu i Osijeku, upravo s razlogom da ljudi sve ove informacije koje dobivaju putem televizijskih, radijskih mreža, putem internetske stranice, putem ostalih medija, da imaju priliku doći uživo na hrvatske gradove, te ih naučiti zajedno s instruktorima. Izvježbati, vrlo jednostavno je. Tako da se ne plašite, možete slobodno prići, izvježbati. Prvo su ljudi malo onako iz interesa vidjeli šta se to događa, onda su stvarno rekli, ajde da vidim mogu li ja. I onda sam poslije s njima razgovarala i rekli su, pa to je tako jednostavno, ja nisam znao da se to zapravo može. Molim vas, možete nam sad makar reći neke simptome zbog kojih se ljudi najčešće javljaju, pa onda to može upućivati na ozbiljnost situacije. Nažalost, iznenadna srčana smrt nastupa odmah, bez upozorenja. Najčešće bez upozorenja. I zato i je krajnji ishod smrt. Jer ne pomogne se na vrijeme. Svaka minuta, svaka sekunda je bitna za uspjeh oživljavanja. Stoga je cilj cijele ove kampanje naučiti što više ljudi da tu statistiku u Hrvatskoj smanjimo. Jer jedna smrt svaki sat vremena je previše. Nema simptoma, ali mi u kliničkoj praksi se susrećemo vrlo često, gotovo svakodnevno se primaju, mi kažemo vanbolnički arest, dakle dogodio se izvan bolnice. Ali uspjeh je ako se započelo sa masažom, sa pritiskom, ovo što je govorila i doktorica Portolan i doktor Družijanić. Prema tome svaka sekunda je bitna i nije da se srčana smrt, nagla srčana smrt događa kod starije populacije. Mi gotovo svakodnevno svjedočimo da se događa na športskim terenima, u teretanama. Danas je moderno, naša omladina sjede za kompjuterom po 8 sati i onda misle da će nadoknaditi sve to što su sjedili 8 sati svakodnevno, da će subotom otići u teretanu i nadoknaditi svu tjelesnu aktivnost koja se preporuča da se kontinuirano provodi svakodnevno. Mi smo, nažalost, u kliničkoj praksi primili mlade ljude od 19-20 godina koji su izgubili život jer im se dogodilo u teretani i nije im niko znao pomoći. Nije im pomogao. Dogodilo se na športskim terenima i tek onda su se uključili i mediji i javnost. A nas, zdravstvene profesionalce, često upozori, rekli ste nam što treba, ali prestanite više govoriti što, naučite nas kako. I zato je važna ova prevencija i zato je zapravo važno da se svi uključimo u tu priču. Izvolite, doktorice. Tako je, zato je važno da se svi uključe u edukaciju. Evo, mi smo već odradili nekoliko javnih edukacija, dakle bili smo u Splitu, Zadru, Rijeci i Zagrebu, a danas smo u gradu Osijeku. Na tim javnim edukacijama građani će moći isprobati praktično vježbanje na lutkama, znači vidjeti što znači neposredno oživljavanje, kako taj postupak izgleda. Ali ono što bih htjela još naglasiti, što nismo još rekli, u Hrvatskoj hitna dolazi po pozivu u urbanim sredinama za 10 minuta, u ruralnim sredinama za 20 minuta. U slučaju iznenadne srčane smrti potrebno je reagirati što prije. Jer što se zapravo događa kod srčanog zastoja? Srce je pumpa, ali želim jednostavnim jezikom to objasniti gledateljima. Srce je pumpa koja u tom trenutku prestaje pumpati krv. Prekida se cirkulacija, naši organi, naša tkiva prestaju dobivati kisik, a svi već znamo da je najosjetljiviji na nedostatak kisika mozak. Dakle, ako prođe nešto više od 3-4 minute, svaka minuta smanjuje mogućnost preživljavanja za 10%, što znači da se toj osobi smanjuju šanse da će zapravo posljedice biti fatalne ako već nakon 3 minute ne krenemo sa oživljavanjem. Hitna će doći za 10-11 minuta, znači te prve minute su ključne. Ključno je prvo prepoznati da li se radi o srčanom zastoju. Znači prvo učimo ljude da pristupe pravilno osobi, da vide da li je osoba u nesvijesti, da li diše. Ako je to sve pozitivno, treba dakako biti sigurno mjesto. U različitim se situacijama može dogoditi iznenadna srčana smrt i postupak oživljavanja mora biti siguran i za osobu koja radi te postupke. Naravno da je jako važno odmah nazvati hitnu pomoć. Znači zapamtite da je to broj 194 ili 112. Da hitnoj pomoći treba reći sve simptome i reći točnu lokaciju i nakon toga krenuti sa masažom srca.
Ako osoba, laik, nije siguran da može davati umjetno disanje, onda je najbolje da krene odmah sa masažom srca, brzinom 100 do 110 puta u minuti, snažno 5 do 6 cm utiskivati prsnu kost prema srcu. Dakle, to je ono osnovno što će građani moći tijekom ove naše javne edukacije naučiti. A koji su zapravo simptomi da bi mi mogli prepoznati, moglo bi biti nešto ozbiljno? Je se bolesnik možda žali tijekom dana na nešto ili kako, ne? Kod iznenadne srčane smrti, rekla sam već na početku, da se radi o različitim, u podlozi mogu biti različite bolesti srca, ali mogu to biti i neke druge bolesti. Mogu to biti trovanja, dakle može biti neka nesreća koja je uzrokovala srčanu smrt. Dakle, nema, kao što je rekla gospođa Ljubas, nema simptoma. To je iznenadna, nagla smrt. Tako je, najčešće nastupa naglo, bez simptoma, jer čovjek kad ima simptome, onda stigne doći zdravstveni profesionalac. A i ovo što ste vi u uvodu emisije rekli da bi vas bilo strah, upravo možda su zato i rezultati mali jer nastupa naglo. I onda nastane, svi su konsternirani, izgubljeni, čak se i zdravstveni profesionalac buni, ne zna što bi činilo. Recimo, ja radim jako puno godina, baš na kardiologiji i to u jedinici intenzivnog liječenja i ja znam reći svojim kolegicama i liječnicima, još uvijek imam rekord reanimacija u jednoj noćnoj, 5 reanimacija u jednoj noćnoj. Još se znam šaliti kad kažu tehnika napreduje, moderniji je način liječenja i pristup i onda znam uvijek reći što mislite da mi prije nismo ništa radili, još uvijek imam rekord 5 reanimacija u jednoj noćnoj i neka su te reanimacije i duže trajale, ali nema simptoma. Ja sam doživjela kao zdravstveni profesionalac nakon puno reanimacija koje sam imala i uspješnih, na sreću je prekrasan osjećaj kad znate da ste nekome spasili život, a ovo su baš situacije gdje nekome doista neko ne bi živio bez te pomoći. Ja sam bila, meni se dogodilo 2 puta na misi u crkvi i 1 put na plaži u Dubrovniku. I u Dubrovniku se radilo o malom djetetu gdje sam bila još više šokirana. Kako ne bi bio laik, zbunjen, ne zna što činiti. Ali nakon što mu mi pomognemo da to proba, nakon što vještinu, gledajte, krafne kad pečete doma svaki sljedeći je bolji. Jel tako? Pa prema tome ako probate 1, 2 put, već će vam biti lakše. Ja kažem, opet ponavljam, meni kao zdravstvenom profesionalcu, medicinskoj sestri koja radi u kardiologiji od kad radi, je svaki put kad mi se dogodilo izvan bolnice bio neugodan osjećaj. Jer tek poslije ste svjesni i još više nelagode jer ste odgovarali za nečiji život. Ali su svaki put bili spašeni nečiji životi i onda je to prekrasan osjećaj. Pitam vas za simptome jer znam, poštovani gledatelji, inače me znate radi različitih pitanja zvati, pa i ovih simptoma, pa vrlo često znaju reći onako trne me ruka ili imam gušenje ili me boli srce. Kad kažete da vas tu gore boli, da ne možete udahnuti, to nije srce. Ja vam sad i zahvaljujem na ovom pitanju, jako vam zahvaljujem, tako da uz kampanju Oživi me i prevenciju nagle srčane smrti pokrenemo i ovu temu, zato sam vam zahvalna. Jer recimo u državi Hrvatskoj postoji zbrinjavanje bolesnika s akutnim koronarnim sindromom i nažalost, što je doktorica Portolan rekla, na nama zdravstvenim profesionalcima je da potaknemo svijest u hrvatskih građana da mogu prevenirati ozbiljna stanja. Jer kod nas, nažalost, još jako puno ljudi kod akutnog infarkta dođu kasno u bolnicu. Zato vam hvala na pitanju i dobro je da znaju. Ako osjete pritisak, bolove, nelagodu, čak je kod razvoja srčanog infarkta bol tek drugi simptom. Nekad je zaduha, trnjenje ruke, bol u ruci, odmah nazvati ovaj broj što je rekla doktorica Portolan 194. Možda se radi o akutnom infarktu. Također je ograničeno vrijeme djelovanja. Jer ako dođe u 2 sata, onda mu se otvori žila i spasi srce. Ako ne dođe, onda nastupa nagla srčana smrt. Dakle, te simptome je on trpio, bol je popustila i obitelj je možda se i opustila i lakše, a neki ljudi čak infarkt prohodaju. I onda nastupi nagla srčana smrt, jer kao što je doktorica Portolan rekla, uzrok nagle srčane smrti je infarkt miokarda. I ja znam, nekad mi u kliničkoj praksi znamo reći da naši građani, ovo što je rekla doktorica, hitna pomoć u gradu Zagrebu dođe za 10 minuta.
A nama nekad od infarkta dođu prije iz ruralnih sredina nego iz Zagreba gdje su 10-15 minuta od bolnice. Prema tome, u toj mjeri ste nam potrebni vi i mediji. Da potaknemo svijest hrvatskog čovjeka, da se uključi da može. Jer nama 9.000 ljudi umire od nagle srčane smrti, ali 50% Hrvata ukupno na godišnjoj razini umire od srčano-žilnih bolesti. Vrlo često ste sad u ovoj emisiji rekli nažalost brojke su tu, ali poštovani gledatelji, zato imamo onu bolju Hrvatsku. Dakle, naše mlade koji nas znaju animirati na pravi način uistinu da se pridružimo i da uistinu shvatimo koliki je značaj prevencije. Dakle, što bismo zapravo mi morali znati kad govorimo o ovoj temi i kad govorimo o oživljavanju, što bi svatko od nas trebao znati? Pa upravo ovo što su gospođa Ljubas i doktorica Portela već nekoliko puta rekla u ovoj emisiji, a to je da jednostavno svi trebamo biti spremni na to da nekome možemo pružiti prvu pomoć, da to u većini slučajeva je stresan događaj, ali ako to redovito vježbamo, ako se redovito informiramo o tim stvarima, možemo smanjiti tu razinu stresa i zaista možemo spasiti nekome nečiji život, a to je najljepši osjećaj ikada. I upravo u tu svrhu da se popularizira ta tema, da se da veći značaj toj temi na nečemu, dakle, što zaklada već godinama radi, upravo su osmišljene posebno interaktivna web stranica www.odzivi.me, posebna instrukcijska videa da ljudi koji nemaju tu priliku doći i pridružiti nam se svake subote, dakle, u ovim većim gradovima, da mogu iz udobnosti vlastitog doma nekoliko puta proći taj postupak oživljavanja. Također osmišljena je posebna mobilna aplikacija koja vas može voditi korak po korak kako možete spasiti nekome život. Tako da zaista... Nemamo razloga reći da se tome ne pridružimo. Zapravo, i tekako ako želimo se educirati, imamo gdje se educirati. Tako je. Spašavanje ljudskog života je zaista najljepši osjećaj na svijetu koji je većinom do sad bio privilegija zdravstvenih djelatnika. Zaista s brojnim ovim aktivnostima koje pokreće zaklada i s kampanjama Živime, zaista to sad može biti privilegija svih ljudi. Ma zapravo, poštovani gledatelji, u ovoj emisiji uvijek govorimo zapravo da jedni drugima moramo mi sami sebi biti najveći Božji dar. Dakle, moramo se itekako naučiti gledati, slušati druge, moramo živjeti s njima, moramo jednostavno zajedno se potruditi, svatko od nas, uistinu da gradimo neki bolji, humaniji, ljepši svijet. Mene zanima kakvi su planovi za nastavak ove akcije, jer mislim ovo je sjajno. Danas ćemo biti u Osijeku, sutra ćete biti u nekim drugim gradovima. Međutim, kako još zapravo cijelu ovu temu i priču nastaviti? Tako je. Današnji događaj u gradu Osijeku je posljedna javna edukacija u ovom dijelu kampanje, ali s time naša kampanja nije gotova. Dakle, ovaj prvi dio kampanje je bilo samo skretanje pozornosti na problem neposrednog oživljavanja, odnosno na problem iznenadne srčane smrti. Dakle, jedan javno zdravstveni problem koji imamo u Republici Hrvatskoj. Ono što je zapravo namjera cijele ove kampanje je potaknuti institucije države da se provede sustavna edukacija, da ona bude dio općeg obrazovanja i da svaka osoba koja završi, a možda čak i osnovnu školu, osnovnu i srednju školu, je zapravo osposobljena pružiti kardiopulmonalnu reanimaciju. Naravno da se ne radi o nekakvom jednodnevnom ili jednokratnom tečaju prve pomoći, to je nešto što mora biti sustavno organizirano, što se mora ponavljati i da se na taj način približimo onim postocima koji imaju skandinavske zemlje, u kojima u nekima, mislim u Švedskoj 59%, a Nizozemskoj 61% laika pruža postupak kardiopulmonalne reanimacije. Kod nas jedva manje od 10%. Što se tiče preživljavanja, kod njih je preživljavanje kod srčanog zastoja podignuto na 40%, a kod nas je jedva 10%. Samo da ne bi bilo, da ne bi naši gledatelji samo čuli ružne stvari. Znači, nismo mi daleko od prosjeka drugih europskih zemalja. Skandinavske zemlje su tu daleko naprednije, zbog toga što već godinama i desetljećima imaju sustavnu edukaciju o kardiopulmonalnoj reanimaciji u svojim školama. Znači, tijekom općeg obrazovanja oni nude i program edukacije o neposrednom oživljavanju i zato imaju te nešto znatno bolje brojeve nego mi. I to je zapravo smisao ove kampanje, djelovati na društvo u cjelini, djelovati na institucije države da se ovo uvrsti u program općeg obrazovanja.
Ali ne samo u školama, nego i u vjerskim zajednicama, u sportskim klubovima, svugdje bi se to trebalo. Mislim, imamo barem još jedan razlog da budemo zajedno, da nismo izolirani, da jednostavno učimo i djelujemo zapravo za opće dobro. S obzirom da će nam emisija brzo proći, a znam da vas mnoge zapravo zanima što se događa kad već dobijete bolesnika. Hvala Bogu, spasili smo ga. Što sad? Pa, gledajte, ja kažem prekrasan je osjećaj kad znate da ste nekome spasili život. I bolesnik nekad dođe u bolnicu kad se zna da je uspjeh reanimacije uspješan. Dakle, hitna je učinila ono što je trebala, već hitni prijem u bolnicu i kad dođe na odjel, bolesnik je već stabilan. Krivo je, u početku sam rekla da je krivo mišljenje da se radi o starijoj populaciji. Mi, ljude koji su preživjeli, to su sve mlađi ljudi. U mlađoj životnoj dobi, studenti, radno produktivni ljudi i njihov zapravo dalje život je, oni to smatraju drugim rođendanom. I zapravo neki od njih i obilježavaju i slave 2 rođendana. Ali nastaje problem dalje. Ali si sigurno misle što sad, kako se to meni moglo dogoditi? Tako je. Ovo što je rekla doktorica Portolan, naša kampanja nestaje sad s tim. Nama je sad bio cilj naučiti i potaknuti ljude da su i oni odgovorni i za svoj život i život svog bližnjeg. Jer mi smo svi koji smo položili vozački ispit imali jako dobru edukaciju. I sad i kroz kampanju se susrećemo da onda oni kažu, ma mi smo to učili na vozačkom. Ali isto svakom da se dogodilo, svijest je da smatra da je odgovornost za nečiji život zdravstvenog profesionalca. Ali ovo što kaže doktorica Portolan, treba probuditi svijest da je to odgovornost i moja, za mog bližnjeg, za moju susjedu, tako svih nas. I da potaknemo u zajednici. A onda kad se to dogodi, oni su sretni, ali živjeti s tim, oni su suočeni da se to uvijek može dogoditi i ponoviti. Mi smo sad čak i potaknuli kroz zakladu Hrvatska kuća na osnivanje kluba pacijenata, odnosno ljudi koji su doživjeli srčani arest i na sreću imali uspješnu intervenciju, pomoć i dobili su sa ovim aparatom što uživamo ljude, njima je ugrađen mali taj aparat koji se zove kardioverter. Drugi dio naše kampanje je problem koji u Hrvatskoj imamo i s tim. Jer nažalost mi često nismo u situaciji da na vrijeme ti ljudi dobiju, da im se ugradi taj uređaj pa dožive ponovno arest. Pa ih se oživljava i nekoliko puta dok ne dobiju, dok im se ne ugradi taj aparat koji će prepoznat tu smrtonosnu aritmiju i prekinuti je prije nego dođe do srčanog zastoja. I s tim je suočena i obitelj i pacijenti. I zato je značajna ta psihološka pomoć, upravo oni koji su imali sreću da mogu tumačiti. Zamislite koliko će se i on osjećati ugodnije kad zna da neko u njegovoj blizini mu može pomoći. Lakše. I on i njegova bliža obitelj. Mene zanima, s obzirom na cijelu ovu kampanju, kako javnost reagira. Meni je bilo zanimljivo njih gledati u subotu u Zagrebu na Cvjetnom trgu. Dakle, to su se i mlađi ljudi javljali i stariji isto tako. Kakva imate iskustva? Kako oni uspiju pobijediti taj strah? Pa zaista ljudi reagiraju čak bolje nego što smo očekivali. Ljudi su jako zainteresirani, jako pristupaju ovoj temi otvorenog srca i mi smo veoma radosni što im možemo dati ta znanja. Evo, ja mogu ispričati čisto jedan događaj koji bi mogao ilustrirati što se događa na tim edukacijama. U Splitu, koji je bio grad s kojim smo započeli ove javne akcije, mi je osobno došao čovjek u dobi od 50 godina i sasvim me doveo svoju kćer. I on mi je rekao da je on doživio, to jest preživio srčani udar, to jest infarkt, i doveo je, dakle, nama svoju kćer da na licu mjesta naučimo o tome kako ona može spasiti njegov život ako mu se to ponovo dogodi. Tako da eto, to je nešto što je jako dirljivo, jako smo ponosni svi zajedno da radimo na ovako nečem velikome i da ljudima pomažemo da nauče ove životno bitne vještine. Ali da, ljudi su zaista zainteresirani, imamo veliku komunikaciju putem društvenih mreža, veliku posjećenost internetske stranice, tako da evo, s obzirom to sve skupa, mislim da zaista faza 2 neće biti tako
problematici. Ma započeli smo jednostavno svi zajedno tu priču. Sad mene itekako zanima kako uspjeti animirati upravo ostale sudionike u sustavu. Baš ovo što ste rekli, i te sportske klubove, dobro vi ste istaknuli Dinamo, ali puno je drugih sportskih klubova i po osnovnim i srednjim školama, po fakultetima. Dakle, jednostavno ja ne vidim tu jedan segment društva koji bi trebao, koji ne bi tu mogao pridonijeti. Evo, kako sad zajedno napraviti zapravo i dobar plan i zapravo imati viziju da se ljudi čim više tu pridruže, a i tekako vidimo dobrobit toga. Pa već u ovoj fazi kampanje mi idemo prema školama, imamo velik broj škola koji nam se javljaju, koji žele biti dio projekta. Međutim, u sljedećim fazama mi ćemo se orijentirati ne samo dakle na pojedinca kao što je to bilo sada, nego na različite organizacije, ustanove koje žele provesti edukaciju svojih djelatnika. Naravno da su tu uključeni i sportski klubovi, tu su uključeni i fitness centri. Dakle, oni će svi imati priliku pridružiti se edukaciji. Evo, danas ih javno pozivamo ako žele da nam se pridruže, ali ono što kažem, naglašavam, ključno je da se uključe institucije države, bez njih ne možemo bez njihove potpore. Htjela bih ovdje naglasiti da mi potporu već imamo u smislu podrške ovom projektu od Ministarstva zdravlja i Ministarstva znanosti i obrazovanja, kao i od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dakle, mi tu neku načelnu stručnu podršku imamo, ali tražimo podršku u tome da ovo postane jedna sustavna edukacija, naravno na razini škola, ali i na drugim razinama. Dakle, da ne bude nužno da morate polagati vozački ispit da bi prošli edukaciju prve pomoći o kardiopulmonalnoj reanimaciji. Za sve one koji misle da su oni to već jednom prošli, da znaju, moramo napomenuti da se smjernice stalno mijenjaju. Posljednje smjernice su iz 2010. godine. Tako ako ste položili vozački primjerice 2002. onda niste učili po novim smjernicama. Smjernice su se jako promijenile, sad smo u iščekivanju novih smjernica. Za one koji to ne znaju, koji su prije prošli edukaciju, nove smjernice govore o tome da se omjeru 30:2, znači 30 masaža srca, 2 udaha. Brzinom 100 do 110 puta u minuti. Dakle, to je značajno drugačije nego što je bilo prije 10-15 godina. Tako da je u ovoj edukaciji važno i stalno obnavljanje znanja. Ponavljanje je majka znanja, pa je tako majka znanja i u ovom slučaju, u slučaju ove edukacije. Naravno da tu nećemo zaobići ni osobe starije životne dobi. Tako da već imamo poziv od gerontoloških centara i da i kod njih provedemo edukaciju. I oni se dakle mogu zateći sami. Pa i u umirovljeničkim domovima isto. Ili evo, poštovani gledatelji, vrlo često u ovim emisijama ističemo kako je gotovo 50.000 civilnih udruga u našem društvu. Dakle, 50.000, to je velika civilna snaga i neka samo pola njih zapravo se tome pridruži. Zamislite koliko nas je zapravo u svemu tome, u cijeloj toj priči. Hvala vam na svemu tome. Sad bih ja ipak, s obzirom da idemo prema kraju emisije, možda da nam date nekakve upute kako čuvati jedni druge, odnosno svoje zdravlje, odnosno svoje srce. Evo, poštovani gledatelji, vrlo često vi se javljate da vas boli duša, da vas boli srce radi ovog ili onog, pa smo čak imali neke emisije kad smo govorili kako osjećati druge, što je ljubav i ne znam slično, pa ste znali reći može li se radi tuge u srcu, može li se umrijeti. Evo sada, ali to je naravno jedna druga priča, jedna druga tema. Evo, možda da vi nama sad kao liječnici možete o tome malo više reći. Kako se sačuvati? Kako sačuvati zdravlje srca? Pa osnovnim koracima koje možemo provesti u svom životu i započeti ih u svom domu. Dakle, na početku smo rekli treba promijeniti stil života. Uvijek je naglasak na pravilnoj prehrani, redovitoj tjelesnoj aktivnosti i prestanku pušenja ako ste pušač. U kontroliranju vlastitih brojeva, a to su brojevi koji govore o visini arterijskog krvnog tlaka, razini kolesterola, glukoze u krvi te indeksu tjelesne mase. Dakle, to je nešto što bi svi morali voditi o tome računa i kontrolirati, bez obzira da li smo već kardiovaskularni bolesnici ili ne. Ali promjena životnog stila je najvažnija. Živimo u vremenima kad se živi jako brzo i stresno, a o tome kako problemi naše duše djeluju na naše srce, ja bih zamolila gospođu Ljubas da nešto kaže. Evo, hvala vam lijepa. Sva istraživanja dokazuju da kod depresije je češći uzrok i pobola i smrtnosti od srčano-žilnih bolesti.
A mene jako žalosti kad istraživanja kažu da smo mi Hrvati isto negdje depresivni, a o stresu da ne govorimo. Pa moramo nešto učiniti. Gledajte, meni znaju reći da vole proći hodnikom kroz kliniku za bolest srca i krvnih žila, još jedino se uvijek na poslu smijana. Ali moramo svi jedni drugima malo pomoći. A počela se Jana malo gubiti u zadnje vrijeme. Gledajte, svi smo se zatvorili. Komuniciramo javno društvenim mrežama. Sve je to lijepo i okej. Ali ne znam ste koji problem nastane zbog slike ili ne znam čega u javno društvenoj mreži. Čovjeka ni ne vidiš. Pa čujte, hodamo sa 2 mobitela na uhu. Naravno da, kaže sad, više se ne govori da je stres uzrok za srčano-žilnu bolest, možda i naglu srčanu smrt, nego moramo se naučiti kako živjeti s njim. Pa neću, idemo izići van, šetat. Gledajte, ja sam jako zahvalna doktor Sportolan jer je ona jedna od generatora i ove akcije koje je zaklada pokrenula, ali 2010. Ovo je sad kruna akcije. Mi smo 2010. pokrenuli Hrvatska udruga kardioloških medicinskih sestara u 5. mjesecu, svibnju, kad se sve budi, mi smo to prozvali Hrvatski dani zdravlja srca. Ja sam jako ponosna jer zahvaljujući doktorici Portolan, moja udruga, odnosno Hrvatska udruga kardioloških sestara je bila nositelj te prve akcije. I mi imamo svake godine Hrvatske dane zdravlja srca, pođemo od juga Hrvatske, našeg Dubrovnika, i onda završimo u Koprivnici. Mi smo tom svojom voljom, srcem, jer moto prvog obilježavanja prvog svjetskog dana srca je bilo sačuvaj svoje srce, daruj ga svojoj obitelji, svojima bližnjima. Mi to radimo svake godine. Vjerujte da je lijepo, ali vi ste nam potrebni, jer smisao i cilj svake kampanje pada u vodu. Nije poanta kampanje da na Cvjetni trg dođe poznata zvijezda i tamo je se snimi, jer tek tada smo interesantni medijima. Jer vi nemate interesa s kamerom doći u Koprivnicu gdje tamo 300-500 ljudi anonimusa. Ali trebali bi biti. A trebali bi biti, upravo to. Jer onda se kampanja širi, onda ona postiže i snagu i bliskost i u obitelji i bližnjih. Hvala vam lijepa. Emisija je završena. Poštovani gledatelji, nema nekih drugih zvijezda. Vi ste sami zvijezde, ali najveće se zvijezde ako uistinu znate osjećati druge, ako znate ispružiti ruku i prije nego što vas ruka traži i ako jednostavno znate osjećati jedne druge i da vas to raduje. Ne iz nekog interesa, nego jednostavno da vam to bude stil života, osjećati druge ljude i pomagati. Hvala vam lijepa svima vama koji ćete se pridružiti danas u Osijeku i inače u svim akcijama u ovoj nacionalnoj kampanji. Samo želim još jedan